Tuga i sjeta na licima posjetitelja vječnih počivališta, onih koji više nisu među nama. Dani su ovo kada voljenima kojih više nema odajemo posebnu počast. Supruga sam izgubila skoro, ima možda 3 godine. Tako. Teško je. Strašno, baš. Čujte, kad ostanete sami, ko da ste ni na nebu, ni na zemlji. Pa ovdje mi leže najdraži. Sjećam se lijepih trenutaka i oni su uvijek sa mnom. Zato sam ovdje. Bilo bi bolje da smo negdje u kući zajedno. Supruga sam išla posjetiti i tako. Sreće da je tako lijepo vrijeme. Idem u posjet našim roditeljima. Svake godine tako tužno je. Ponuda krizantema, tog nezaobilaznog cvijeta blagdana svih svetih, cvjetnih aranžmana i lončanica, na gradskim grobljima je bogata. Većina je kupaca zadovoljna i ponudom i cijenom. Pa ima izbora svake godine, ima i po centrima i ovdje na groblju. I u svega i cvijeća za svači džep. Dobra je cijena, 2 eura je grana, lijepe su grane, vidite bogati buket, tako da... Malo je skuplje nego prošle godine, ali opet može se podnijeti jedan put godišnje. Zadovoljni su i prodavači. Riječani su odlični kupci, kaže nam Božena iz Kastva. Lani je bilo manje cvijeća, pa smo ove godine više posadili, ali i dobro se do sad prodaje. Cijene se kreću od 4 eura do 8, bar kod mene, za dalje ne znam. Imamo onih većih važa, manjih važa. Svakome po izboru ko šta želi. Sutra na svetkovinu svih svetih mise će se u crkvama i na grobljima služiti prema župnim rasporedima. U župi Svetog Romualda i svih svetih na Kozali mise su na rasporedu u 8, 11 i 15 sati. Euharistijsko slavlje u 15 sati predvodit će riječki nadbiskup monsignor Mate Uzinić. Nakon mise nadbiskup će kod središnjeg križa na groblju Kozala predmoliti molitvu za sve pokojne.